Koliko ima planeta u sunčevom sustavu? Kojeg su sastava i koji je najveći? Dio je novih znanja kojeg su ovi osnovnoškolci mogli naučiti u virtualnoj šetnji zvjezdanim nebom. Riječ je o digitalnom šou Moj prvi pogled u nebo, namijenjenom onim najmlađima. Super. Što ti se najviše svidjelo? Kada je zvijezda postala sunce. Što ti je bilo najbolje? Kada je zvijezda postala sunce. I vidjela je da je posebna. Meni je bilo najbolje ono kad je on pronašao svoje planete. Djeca su najiskreniji sugovornici. Puno im znači. Oni puno čitaju i slušaju o svemiru, ali ovako kad baš vide u planetariju im je nekako bliže. Prirodnije je to. I baš su se veselili dolasku u planetari. Ako ih pitate gdje su bili, oni će vam reći da su bili u svemiru. Kako su bili? Bili su sa raketom. To je doživljaj recimo manje djece planetarija. Ali i vrtičarci vrlo spontano pokazuju to sa pljeskom, sa puno pitanja. Travanj je međunarodni mjesec astronomije. Uz to astronomski centar Rijeka slavi i osmi rođendan, pa su pripremili bogat program. Velika novost je šov Nebo budućnosti. Prikazuje kretanje zvijezda oko središta naše galaksije. U ovom slučaju smo htjeli upravo valorizirati izgled neba, kako će izgledati za desetke i tisuće godina. Nešto što nam znači danas digitalna tehnologija omogućava. Ja evo toplo pozivam sve ljubitelje astronomije da dođu utorkom kada smo stavili na program svaki utorak do kraja mjeseca s početkom u 18 sati Nebo budućnosti. Uz Nebo budućnosti građani do kraja mjeseca subotom mogu promatrati zvijezde u zvjezdarnici, a radnim danima pogledati i druge digitalne šovove u planetariju i otići na razna zanimljiva predavanja.